Srčani infarkt je jedan od vodećih uzroka smrti današnjice, zato je važno na vrijeme ga prepoznati. Čak oko 50% slučajeva je hitno. Jako važno kod akutnog srčanog infarkta, koje se smatra da je najhitnije stanje u internoj medicini, općenito životno ugrožavajuće stanje ili kod pretećeg srčanog infarkta, da pacijent stigne što brže. Svakako u roku od 2 sata, odnosno ako može i za pola sata, jer je jako važno, tu je vrijeme, što bi rekli, spašava srce. Ako dođe u roku od 2 sata, praktično vrlo male posljedice ostanu za njegovo srce i zdravlje. Upravo ti pacijenti bili su tema simpozija interventnih kardiologa održanog ovoga vikenda u Slavonskom Brodu. Tema nam je sad ovdje osobito akutni koronarni sindrom, znači ljudi sa akutnim infarktom ili takozvanim prijetećim akutnim infarktom, znači nestabilnom anginom, koji zapravo su oni kojima sam malo prije rekao da bi morali biti što prije liječeni intervencijski, odnosno zbrinuti. Znači, to se može jedino na način da postoji tim 24 sata na dan, 7 dana u tjednu, koji će u slučaju potrebe odmah reagirati. Mi imamo organiziranu pripravnost, pripravni tim koji se sastoji od interventnog kardiologa, interventne sestre ili tehničara i treće radiološkog inženjera. Da je iza njih do sada dobar posao, potvrđuju i rezultati. U rangu zapadne Europe o rezultatima ispred nas su, odnosno samo su skandinavske zemlje koje su ipak još uvijek daleko najbolje, da kako zapadna Europa, tako i mi, Hrvatska godišnje radi preko 550 primarnih perkutarnih koronarnih intervencija kod akutnog infarkta na 1 000 000 stanovnika godišnje. To su rezultati zaista impozantni što se tiče same Hrvatske. Skup na kojemu se raspravljalo i o protokolima važnosti cijelog lanca zdravstvenih djelatnika u brzoj intervenciji okupio je 70 interventnih kardiologa s područja cijele Hrvatske. Svima nam je drago kad se ovako eminentan skup održi u našem gradu, a to pokazuje upravo ono čem stremimo, a to je da uspijemo održati, organizirati sofisticirane, dakle, metode zdravstvene usluge koje intervencijska kardiologija u svakom slučaju jest. Dakle, to je ono što nas izdiže od drugih bolnica ili sredina, kada imamo ljude, dakle, koje smo uspjeli organizirati, educirati, na kraju isfinancirati za pružanje jedne ovakve usluge. No kao i na svemu, treba kontinuirano raditi. Tako su se s ciljem dodatnog poboljšanja rezultata tražili načini za podizanje usluge na višu razinu, poboljšanje organizacije te nove metode i načini liječenja.